Iako sam rođena u Sisku, Zagreb je u djetinjstvu bio moj drugi grad. U njega sam često dolazila posjetiti moju baku, sestričnu, tetu i tetka. Tako da ga zaista doživljavam kao moj grad. Sad se nakon 10 godina života u Istri opet vraćam u Zagreb i moram priznati da me taj povratak jako veseli. Danas radim jedno moje omiljeno zagrebačko jelo, to su faširanci i krumpir salata. Faširanci su onakvi kakvi jesu, a krumpir salata će biti malo drukčija, s obzirom da smo mi sada u jeku proljeća, ima divnih proljetnih stvari, tako da ću ja nju malo obogatiti. Za faširance mi treba ova kajzerica ili žemlja. Ja ću sada to pecivo preliti sa mineralnom gaziranom vodom, što će ove faširance učiniti još prozračnijim. I još u ovu smjesu ja stavim malo parmezana, iako to nije baš zagrebački, ali daje na okusu. Malo Italije moram dodati. I sad ide unutra ovo jaje, žemlja koju ću malo iscijediti od mineralne vode. Ja jako volim raditi sa rukama, zato što bolje osjetim onda teksturu onoga što radim. Faširanci su se u mojoj familiji jako često radili, jer ih svi obožavaju. Počela je prvo naravno moja baka, mama, a sad je sestra glavni ekspert i ja sam od nje uzela recept za ovo danas. Inače prepuštam njoj, ali ćemo vidjeti da li su moji dovoljno dobri kao njeni. Nakon srednje škole sam živjela i studirala u Milanu. Nakon Milana sam se na neko vrijeme vratila doma u Zagreb. Onda mi se ukazala jedna poslovna prilika, pa sam otišla u Švicarsku. Poslije Švicarske sam se preselila u London. Ondje sam završila master iz dizajna i zaposlila se u studiju za dizajn. Ali sam tamo zaključila da bih se više voljela baviti kuhanjem. Zagreb je grad u koji sam se uvijek vraćala, nakon tih svojih životnih izleta, kako ih ja sada vidim. I sad mi se idu moji faširanci peći. Znači, prže se dok nisu zlatne boje s jedne i druge strane. Ja obožavam faširance jesti ih hladne, tako da uvijek napravim malo više. I idealni su recimo za nekakve piknik ili recimo prvomajsko slavlje vani. Evo, ovaj je gotov i ja ću ih ocijediti na kuhinskom papiru da odstranim višak masnoće. Sad ću napraviti prilog, znači krumpir salatu. Ovdje sam već skuhala krumpir sa korom, zato što ne upije toliko vlage i to je dosta bitno, tako da krumpir kasnije može upiti dressing koji ću sad isto pripremiti. I naravno još malo soli. I ovdje imam
cvjetiće vlasca. Osim što su predivne boje, imaju nježan okus po luku ili po vlascu. Njega ću samo ovako otkinuti. Naravno, uvijek je bitno da na tanjuru to lijepo izgleda, jer kao što znamo, oči isto jedu. I naravno, faširanci. Dobar tek. Zagreb je grad u koji se uvijek vraćam. Zato što mislim da je život u Zagrebu zapravo jako dobar. Dovoljno je malen da preko dana samo šetajući ulicom mogu sresti nekoliko prijatelja. A opet je dovoljno velik da pruži sve ono što kulturni urbani centar može pružiti.